Dubrovački zimski festival iz godine u godinu pokazao se kao veoma uspješan, ali i unosan projekt. Predstavljanje ovogodišnjeg programa otvorio je gradonačelnik, koji je priznao da nije bilo lako odlučiti koje sadržaje dovesti u Dubrovnik. Na taj način smo se i vodili razmišljajući koga i koju zvijezdu dovesti u Dubrovnik, a da može privući znatan broj posjetitelja, odnosno da jedan od razloga osim doći i vidjeti naš grad je doći poslušati tu zvijezdu. Zamjenica gradonačelnika prošla je tijekom presice kroz sve novitete koje festival donosi. Istaknula je projekte Christmas Tree Mapping te priču o Betlemima koji će koristiti mobilne aplikacije. Sve će to biti obuhvaćeno aplikacijom koja je već zapravo i u početnoj fazi izrade i koju će naši posjetitelji, naravno i svi Dubrovčani, moći downloadirati, moram tu riječ upotrijebiti, na svoje mobilne uređaje i onda obići sva ta božićna drca. Novitet je i Medov park u Pilama, a radi se o zabavnim i kreativnim sadržajima za najmlađe. Naša intencija u parku u Pilama napraviti jednu malu oazu za obitelji, za roditelje s djecom, gdje će se izmjestiti i Medo koji će biti simbol, dakle, tog parka, gdje će biti umjetnog snijega i kućica sa slatkišima, ali i animacijskih programa koje smo pripremili u suradnji sa udrugama Le Petit i Le Petit Festival du Teatre i plesnim studijom Lazareti. Uvala Lapa također će postati dio festivala te će dobiti i svoje klizalište. Možda najzanimljivije je ipak bilo pitanje dočeka nove godine. Ravnateljica igara priznala je kako nije bilo lako odlučiti se za sadržaj, ali i kako su predstavljenim izvođačima Dino Merlin, Pravila igre i Song Killersi zadovoljili potrebe svih dobnih skupina. Nije jednostavno osmisliti program koji ima za cilj ciljnu skupinu u stvari svih. Čuli ste gospođu Tepšić, od veliki fokus je na djeci, ali tako isto je veliki fokus i na mladima da se zabave, pa onda na strancima koji su tu, na onima koji bi željeli da dođu, pogotovo iz regije, i zato i je ovakva regionalna zvijezda. Festival još jednu godinu donosi dašak života u tmurne zimske dane. Iz grada su najavili kako je predstavljeni program glavna okosnica, te kako će sigurno biti obogaćen brojnim drugim sadržajima. Poseban gost predstavljanja bio je i sam Dino Merlin, koji je Dubrovniku i građanima uputio svoju poruku. Dubrovčanke i Dubrovčani, dragi prijatelji, svi vi koji ćete doći da zajedno proslavimo novu 2018. godinu, lijepo vas pozdravljam.